Gradonačelnik Zaprešića Željko Turk sazvao je sastanak s predstavnicima javnih službi kako bi se upoznao sa situacijom na terenu i eventualnim problemima uzrokovanim zimskim uvjetima. Kako su građani Zaprešića navikli na snijeg u ovom dijelu godine, ne čudi da nema povećanog broja prometnih nesreća, kao niti pojačanih intervencija hitne medicinske pomoći, gdje je za svaki slučaj pojačan broj ekipa. Mirno je bilo i u javnoj vatrogasnoj postrojbi, kao i u Hrvatskoj elektroprivredi. Ovim je rezultatima pridonijela zimska služba komunalnog poduzeća, koja s 11 tralica, odnosno 10 posipača i 4 traktora male zimske službe brine o prohodnosti zaprešićkih kolnika. Svi oni građani koji imaju propisanu opremu na automobilima, a ovdje čak ne mislim na lance, nego mislim na zimske gume ispravne, mogu bez problema se voziti, naravno, sa nekakvom prilagođenom brzinom i može i sve uglavnom funkcionira. No nije sve u rukama komunalnog poduzeća. Prema riječima direktora Majcena, mnogo građana ne izvršava svoju dužnost čišćenja snijega. Naime, svatko je dužan osigurati prolaz po nogostupu ispred svoje kuće, odnosno zgrade. Posebna zamolba svim građanima da snijeg koji čiste ispred po nogostupima, koji čiste u svojim dvorištima, ne bacaju nazad na cestu. Jer to je zabranjeno, to je u krajnjoj liniji kažnjivo i to nama ubitno onemogućava normalan rad. 10. veljače u 20 sati kino kabare Pučkog otvorenog učilišta ugostit će Denisa Bašića i njegovu čaroliju imitacije. 15. kolo prve Hrvatske kuglačke lige odigrat će se 11. veljače u 13 sati. Kuglački klub Zaprešić igra protiv kuglačkog kluba Medveščak. U nedjelju 12. veljače u 20 sati tamburaški orkestar Gaj Zaprešić Mače održat će koncert za Valentinovo u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta.